Što je li to? Je li to dio političke kampanje, s obzirom da ste do sada išli zajedno na ta otvaranja kuća i na takve događaje? Pa htjeli smo baš na, na godišnjicu potresa, s obzirom da često dolazi do te konfuzije ko je za što odgovoran i ko je za što zaslužan. Baš smo htjeli danas na tu godišnjicu potresa prikazati sve ove projekte, posebice ovih cjelovitih obnova, koji su najkompleksniji, koji smo, kažem, ponosni jer smo čak 8 uspjeli završiti. Država, mislim da održim ustanova tek nekolicina, sigurno manje od grada Zagreba. I u tom smislu bio sam i bit ću na obilascima zajedno sa ministrom Bačićem obnove privatnih zgrada. Međutim, ovo je kada je kampanja. Ne. Nego, međutim, danas smo htjeli prikazati baš ono za što je grad Zagreb zaslužan i što smatram da trebamo biti ponosni. Svi zaposlenici grada koji su uspjeli 85% projekata ugovorenih iz Fonda solidarnosti završiti. I u tom smislu povuče 190 milijuna eura. Tići sa 12 milijuna eura na 190 milijuna eura u 2 godine nije mala stvar i mislim da je to nešto na što možemo biti ponosni. S druge strane, ako provjerite moje izjave kad sam postao gradonačelnik, rekao sam da imamo ogromnu ambiciju da potrošimo 200 milijuna eura iz Fonda solidarnosti i na kraju od te ambicije 200 milijuna eura potrošili smo 190. Jeste li vi zadovoljni onim što je država napravila u 4 godine u odnosu na prošlu godinu i koliko je zapravo to posljedica dobrog rada, odnosno koliko je ono posla što ste mislili da će država napraviti ovdje? Znači, kao što sam rekao, nakon promjene zakona vidimo neke pomake u samoobnovi, posebice kad govorimo o konstruktivnoj obnovi više stambenih zgrada. Ono s čim sam ja najnezadovoljniji u gradu Zagrebu jest izgradnja zamjenskih kuća. Znači, jednostavno mi nije jasno kako je moguće da 4 godine nakon potresa mi imamo samo nekolicinu zamjenskih kuća izgrađeno. Ne znam točno broj koji je, to morate pitati ministarstvo, ali ako je 30-ak trebalo biti izgrađeno, kako je moguće da se to ne može napraviti u 4 godine? A onda mi smeta kad se nas, ne znam, optuže za nesposobnost. Je li lakše, sad ste vidjeli ove video, je li lakše obnoviti zaštićeni spomenik kulture u centru grada školu ili izgraditi zamjensku kuću, obiteljsku? Što je lakše?